dakle, s govornice. Mi jesmo najavili određene aktivnosti, ali nismo rekli ni koje, ni kada, ni tko sve. To je ono pošto smo, dakle, došli danas ovdje, to je ono što će u drugom dijelu ove tiskovne naše konferencije, odnosno medijske konferencije, reći naš Matija. Danas ćemo govoriti upravo, dakle, ja ispred sindikata Preporod, Željko Stipić i kolega Matija Kroflin, glavni tajnik Nezavisnog sindikata znanosti i visokog obrazovanja. Mene je zapalo, dakle, da otvorim ovu konferenciju i da na neki način kažem nekoliko uvodnih riječi. Kao prvo, mi smo sada u jednoj situaciji da kao sindikati koji su nezadovoljni prijedlogom uredbe Vlade Republike Hrvatske, uredbe koja rješava vitalna, ja bih rekao čak i najvitalnija pitanja svih onih koji rade u javnim i državnim službama, mi smo sada na nekoj raskrsnici. S jedne strane, koeficijenti su, odnosno prijedlozi koeficijenata su poznati, mi smo tim koeficijentima, kad kažem mi, ponajprije mi koji smo u obrazovanju, koji radimo u obrazovanju i znanosti, mi smo tim koeficijentima nezadovoljni. Vrlo jednostavan objašnjenje za to nezadovoljstvo je da je obrazovanje i znanost, a osobito, dakle, kad govorimo o obrazovanju, onda ponajprije, dakle, mislim na osnovno i srednje školstvo, ali na to se naslanja i visoko i znanost, da je zapravo pozicionirano tamo gdje ne bi smjelo biti. I znate, mi 20 godina, evo ja govorim, dakle, za sebe, 20 godina govorimo da obrazovanje nije pozicionirano kako treba, da je rad sviju koji rade u školama, da je rad sviju zapravo podcijenjen, i onda vam se kao svjetlo na kraju tunela ukaže najava da će se donijeti zakon o plaćama, a da posljedica tog zakona o plaćama bit će donošenje uredbe o koeficijentima i da je to napokon prilika da što? Da nepravda bude ispravljena. I sad se opet vraćam na tu raskrsnicu. Što vi možete u toj situaciji napraviti? Možete to prihvatiti, možete pokušati to eventualno korigirati u ovom sad procesu razgovora, ne pregovora, to se vrlo zločesto govori da se pregovara, ništa se ne pregovara, ja to stalno naglašavam, jedino mjesto gdje sindikati pregovaraju, to su kolektivni pregovori, a koeficijenti nisu materija o kojoj bi se pregovaralo. I svi oni koji to zapravo brkaju ili ne znaju, ili to rade zlonamjerno, odnosno sa zlom namjerom. Dakle, vi možete, dakle, upućivati, dakle, analizirati, učivati primjedbe i možete nešto pokušati napraviti da ono što nije dobro bude bolje. I ova dva sindikata su upravo to se odlučili. Pritom, mi smo odmah, dakle, jer je to bila naša želja, svjesni toga da je tu jako važno da nam fronta bude što je moguće šira. Mi smo sa prijedlogom za organizaciju akcija, mi smo s tim prijedlogom išli prvo prema svim reprezentativnim sindikatima kojima su otišli službeni dopisi, a nakon toga, jer smo znali da ima i sindikata koji nisu reprezentativni, ima ih lijep broj, uputili smo s naše tiskovne konferencije pozivi svima ostalima. I nama se na taj sastanak koji smo tada najavili su se odazvala samo tri sindikata. Mi smo, dakle, to je, dakle, bio sindikat Zajedno, to je bio sindikat kliničkog bolničkog centra Zagreb i to je bio akademski sindikat. Mi smo na tom sastanku se dogovorili da ova dva sindikata idu u organizaciju prosvjeda, sad sam prvi puta spomenuo, dakle, i tu riječ, dakle, jer smo u međuvremenu vidjeli što i koji to sad alati su ti koji nama stoje na raspolaganju i koji su najprikladniji u ovom trenutku, a da
Na ovim sindikatima je da odluče hoće li nam se pridružiti ili nam se neće pridružiti. Zašto moramo učiniti sve da se ovaj prijedlog uredbe promijeni? Prvo su dakle ova niže pozicionirana radna mjesta. To su naše spremačice, to su naše kuharice, to su naši domari, to su naše računovotkinje i naše tajnice. Govorim sve da kako, dakle, apostrofiram, dakle, ta ženska imena zato što to jesu stvarno u školama dominantno žene. Ono što je nas posebno povrijedilo, to je da je unatoč obećanju vlade da će jednak rad biti jednako pozicioniran, vlada se odlučila da uspostavi ponovno, dakle, radnike prvog i radnike drugog reda. Pritom pogađate, ovi drugog reda su isključivo u školama. Isključivo u školama. To ide dotle da, recimo, tajnica u školi može imati koeficijent 1,97, a ako je tajnica bilo gdje drugdje, samo ne u školi, onda ima 2,35. Samo jedan primjer. Ili, recimo, ako ste spremačica, onda ako radite u školi imat ćete 1,06, ako radite bilo gdje drugdje imat ćete 1,15. To, naravno, je nepravda. Jesmo li mi time zadovoljni? Nismo. Nismo zadovoljni poneprije stoga što vi nemate radnika u javnim službama koji bi imao, dakle, tu stručnu spremu, radio tako složene i odgovorne poslove, u takvim uvjetima, a da pritom taj radnik bude, dakle, da ima ovako nizak koeficijent. I zato mi očekujemo da će tu vlada učiniti iskorak. I to ozbiljan iskorak. Pritom, mi smo svjesni toga da je učitelja velik broj. Ali može li to biti alibi da se ne može ispraviti ova nepravda? Dakle, to vam je raspon, dakle, od 16 platnih razreda. Ja ne znam kako to premijeru zvuči, ali znam jako dobro kako velikoj većini onih koji rade u školama zvuči kad kažu da od 16 da je učitelj na 7. Na 7, znači ispod pola. Ili ako hoćete biti još slikovitiji, ako stavite ocjene od 1 do 5, da onda kažete, nitko nema jedinicu, ali učitelj ne dosježe ni do dvojke. To je loše. To je, dakle, čak na toj simboličkoj razini loše. I mi očekujemo, dakle, da će se to promijeniti. Nezadovoljni smo. Mi u sustavu znanosti izrazito nezadovoljni novim sustavom koeficijenata koji je trenutno na stolu. Naši argumenti se do sada nisu čuli. Kad nas neko uvjerava da ima još puno vremena i puno dana u veljači da se o svemu još stigne razgovarati, ne vjerujemo mu. Zato jer u ovom procesu taj neko je prekršio sva obećanja i rokove koje je do sada postavljao. I iz tih razloga i zbog obveze prema našim članovima i stotinama e-mailova koje nam ovih dana dolaze i u kojima naši članovi upozoravaju na nelogičnosti, nove nepravde, nove pogreške koje se u sustavu stvaraju novim sustavom koeficijenata, mi 9. veljače u 12 sati dolazimo na Markov trg. Evo, to je ključna poruka koju smo danas željeli poslati. Ja vam neću govoriti ponovno o svim problemima koje mi unutar sustava imamo, a imamo ih puno. Kod nas je sustav kompliciraniji nego što je recimo u sustavu prosvjete, pa imamo jako puno radnih mjesta koje imaju jako osjetljive međuodnose, koji su vrlo pažljivo postavljeni, a sad je to neko sa sjekirama posjekao i rasparcelirao onako kako on misli da treba biti. To je dugoročno za sustav, jako loše, loše je za neke motivacijske aspekte, loše je za privlačenje najboljih ljudi u znanost i visoko obrazovanje, i loše u konačnici za output koji taj sustav jednog dana će davati. Stoga na prosvjed naravno
nećemo pozvati samo naše članove, već ćemo pozvati sve one druge zaposlenike i ne članove na koje se jednako, na jednak način koji na naše članove primjenjuje ova uredba i stavlja ih u jednako nezgodnu situaciju. Gospodin Stipić je spomenuo nenastavno osoblje, dakle ta jedinstvena radna mjesta, one su zapravo isti problem za sve sustave u javnim i državnim službama. To je ogroman problem, velik broj nepoznanica sa prevođenjem tih radnih mjesta. Mnogi ljudi trenutno ne znaju gdje će i kako će završiti, na kojem radnom mjestu, s kojim koeficijentom. Uredba je tu napravljena izrazito šlampavo, neprecizno. Naravno, sve je to posljedica rokova u kojima se to radilo i zapravo iz takvog procesa nije mogla proizaći niti pametnija, bolja i preciznija uredba. Ja ne očekujem da će nas bilo ko zarezivati, ko što nas nije niti do sada, ako ne pokažemo da smo ozbiljni, ako ne pokažemo da možemo biti problem. Žalosno je to da to mora biti tako, ali očigledno se jedino tako mogu stvari u ovoj zemlji rješavati i micati na bolje. Pa ako je tako, onda mi nemamo nekog tu pretjeranog izbora i nemamo više što dakle, drugo raditi, osim stvarati maksimalan pritisak svim instrumentima koji su nam na raspolaganju. Ako to ne napravimo, to onda zapravo znači što? Pristajanje. Možemo mi pričati po presicama koliko god hoćemo, možemo mi slati poruke ovakve ili onakve, ali vlada je napravila ono što je naumila. U tome je treba spriječiti. Otkud takva razlika u reakciji? Kako da mi koji to gledamo sa strane uopće shvatimo čiji su argumenti tu ispravni ili su jednostavno interesi različiti? Čemu riječ? Ne, interesi su zajednički i nema tu nekakve razlike. I samo ako se malo pažljivije prati, pa vi ste iz jučerašnje tiskovne konferencije čuli da zapravo se zahtjeva viši platni razred. A što je to zapravo viši platni razred? Pa to je veći koeficijent, ljudi moji. Znači, mi zapravo čak i isto zahtijevamo. Međutim, samo neki misle da se to može napraviti. I mi to poštujemo. Mi to respektiramo. I mi bismo čak željeli da su oni u pravu. Dakle, da se to može postići za stolom, a mi smatramo da uz stol treba imati ovu drugu opciju, jer smo se puno puta uvjerili da jedino snaga argumenata i argument snage u sinergiji daju rezultat. Ako se itko u to uvjeri, uvjerili se školski sindikati. Ljudi moji, dakle, ja se čak nadam da vlada neće tako stvari, jer je to toliko prozirno. Dakle, neka onda oni kažu da neće uredba o koeficijentima ići do kraja veljače. Neka onda oni kažu da će nam dati još vremena za prosvjede. Neka to oni kažu. Ne, oni kažu to će ići tada, a vi dajte se još malo strpite. Pa vama, nama za ovaj prosvjed, dakle, 10 dana vam je minimum. 5 dana morate po zakonu, policija, gradsko poglavarstvo, ne ide to danas do sutra. I zar vi to mislite da to u vladi ne znaju? Pa sve to oni jako dobro znaju. Vuku na za nos, ova dva sindikata to više ne dopuštaju.